Koliki značaj obilježavanja ovakvih događaja i koja je vaša poruka večeras? Pa dobro, jasno je kako vrijeme prolazi da možda lagano istječanja blijede, pa se izrasla jedna nova generacija i hvala Bogu da je tako, koja se jednostavno ne sjeća tog zlog vremena kroz koji ova zemlja prolazila je naravno Sarajevo. Odbrana Igmana kao strateški važnog vojnog objekta, a ne samo planine, u tom trenutku strateški važnog zbog toga što je čuvao ulaz u Sarajevo, jer je Sarajevo potpuno okruženo, zapravo izlaz kroz tunel i preko Igmana je bio jedina veza Sarajeva sa ostatkom Bosne i Hercegovine koji je držala armija Bosne i Hercegovine i MUP Republike Bosne i Hercegovine i od strateške važnosti. Da je neprijatelj u tom trenutku uspio da ga zagospodari, da zauzme cijeli Igman, veliko je pitanje šta bi bilo, ne samo više sa Sarajevom, nego i sa Bosnom i Hercegovinom i da li bi vi bili u prilici da danas stojimo ovdje i razgovaramo na ovaj način. Naravno, to je gledano vojnički i politički čak, ali isto tako to je i prilika da se sjetimo svih onih ljudi koji su dali svoje živote ili dijelova tijela ili svoje zdravlje za ovaj trenutak u kojem mi danas živimo i u kojem naša djeca mogu da rastu u jednoj vrsti slobode. Možda ne u državi kako smo zamišljali da će biti nakon pobjede, nakon rata, ali ipak u našoj državi kakva god da je. Molim vas, možem kratko, evo odlazak zvaničnika iz RS-a u Beograd, sastanak sa Vučićem, vaš komentar na to? Pa ništa novo, to već smo imali prilike bezbroj puta da vidimo. Dodik pritisne opoziciju, pa onda svi zajedno odu. Sad koliko sam vidio, bili su tu ipak odvojeni susret sa Vučićem. On tamo dođe, cići, pišti, vrijeđa sve ovdje u Bosni i Hercegovini. Vučić to polako smiruje, nekako pokuša da hendla situaciju. Dodik promijeni mišljenje, sastaće se sa Schmidtom i sad će tražiti način kako da se vrati nekim aktivnostima koje su bile redovne, pa čak i njegovom poslu u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Dakle, ništa što nije bilo očekivano kao reakcija Milorada Dodika i cijele te svite političke koja ga prati u toj avanturi, koja, iskreno da vam kažem, više je besmislena, trošenje vremena, energije, živaca, naroda, umjesto da se posveti onome što stvarno jeste rad za građane i Republike Srpske u kojoj se toliko zaklinje, a i Bosne i Hercegovine, jer mu to piše kao ustavna obaveza u ustavu BiH, a položuje zakletvu, zaklinjući se da će to raditi. Dakle, ništa neobičajeno i sad je stvar samo traženja načina kako će se ponovo uključiti u rad institucija u Bosni i Hercegovini, od njega samog, od članova vijeća ministara i naravno aktivirati svoj rad u parlamentu. Mislim da će se to desiti i onda čovjek sebi postavi pitanje zapravo čemu sve to? Čemu sve to? Ali, nažalost, evo već treću godinu mandata gospodina Dodika u predsjedništvu, u ovom mandatnom periodu gledamo isti scenarij po ne znam koji put. Nadam se da i posljednji. Hvala vam puno.